U subotu je na Kamenjaku započelo održavanje vojne vježbe Štit 23. Sveukupno će sudjelovati oko 300 pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske i zemalja partnera s raketnim i topničkim sustavima protuzračne obrane malog i srednjeg dometa. Vježbe će trajati do 22. travnja, a tijekom održavanja vježbi ograničena je plovidba, ribarenje i zadržavanje na morskom kopnenom području. Vježba Štit je vježba s najdužom tradicijom u Hrvatskoj vojsci. Održava se 28. godinu za redom, a s obzirom da se u početku provodila dva puta godišnje, danas bilježi svoju jubilarnu 35. provedbu. Od 2014. godine na vježbu se uključuju pripadnici slovenske vojske, čime je vježba Štit dobila međunarodni status. Ove godine uz pripadnike Oružanih snaga Slovenije i Oružanih snaga SAD-a iz 173. zračno-desantne pješačke brigade Sky Soldiers po prvi puta na vježbi sudjelovati će i Oružane snage Poljske te Francuske. Što se tiče vojske, evo, oni su nam dobrodošli, surađujemo već dugi niz godina, pomažu nam na određenim infrastrukturnim radovima, a znamo da evo, dok je vojska tu koja nas štiti, sigurno da će i područje ostati zaštićeno. Oni imaju određene zone koje koriste, a radi se o vojnim vježbama, gađanjima u zraku. Tako da što se tiče same zaštite prirode, znači oni imaju posebnu jedinicu koja vodi računa o zaštiti prirode. Cilj vježbe Štit 23 je unapređenje interoperabilnosti s partnerima, uvježbavajući taktike, tehnike i procedure praćenja i nadzora zračnog prostora, te identifikacija ciljeva i provedbe bojnih gađanja ciljeva u zračnom prostoru na malim visinama, prijenosnim raketnim sustavima, protuzračne obrane na imitator zračnog cilja i protuzrakoplovnim topovima na radiovođenu maketu zrakoplova. Nositelj vježbe je pukovnija protuzračne obrane Hrvatske kopnene vojske. Potporu provedbi vježbe pružaju Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Hrvatske, Lučka kapetanija Pula, Zračna luka Pula, Hrvatska kontrola zračne plovidbe, Općina Medulin, Javna ustanova Kamenjak te DVD Medulin. Kao što ste rekli, od 15. do 22. četvrtog, tako da evo, ovim putem mole se posjetitelji na strpljenje, pošto će Donji Kamenjak biti zatvoren, da koriste područje Gornjeg Kamenjaka.